Dobar dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u emisiju Metropola. U nekoliko zagrebačkih bolnica potvrđen je slučaj koronavirusa, a to je prouzročilo da mnogi rizični pacijenti su otpušteni kući na kućnu njegu, a mnogima je otkazana terapija, odnosno pretrage na koje su čekali godinu i pol dana ili nekoliko mjeseci. Kako će se to odraziti na zdravstveni sustav, ali i na same pacijente, otkrićava moja današnja gošća Marina Novaković, predsjednica udruge pacijenata Dignitas. Marina, dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan i hvala na pozivu. S obzirom da ste vi prije svega inženjer u upravljanju u kriznim uvjetima, ajmo se za početak osvrnuti kako Hrvatska upravljuje kriznim uvjetima. Svi zapravo hvale nacionalni stožer i kako se snalazimo, kako je vaše mišljenje? Pa, prije svega treba im zahvaliti jer nije lako. U ovoj situaciji stvarno je krizna prava situacija kojom zapravo od rata nismo bili uopće u takvoj situaciji. Da li ima pogrešaka ili ne, to će zapravo vrijeme pokazati. Za ono što za sad mi vidimo, ono, sa stručne strane možemo reći da dobro upravljaju svima, da im je lako, ne, da će im biti još teže, hoće, i na to moramo zapravo biti svi spremni. Svi očekujemo da kad krizni stožer vidimo u 9 i u 16 sati, da oni budu nasmiješeni, da budu dobre volje i da nam zapravo daju optimizam. Oni za sada to jako dobro se nose s tim. Ja vjerujem da oni noćima ne spavaju, nego i kad možda i ti par sati legnu i spavati, da opet u svojoj glavi promišljaju šta dalje napraviti, s čim će sutra izaći i kako da zapravo, što manje zapravo posljedice ima cijela ova situacija. Vidimo da se mijenja zakon, znači o civilnoj zaštiti, koji je zapravo danas ili sutra će biti na vladi, odnosno na saboru, što znači da sada se bilo nekakve ovlasti i županijskih i civilnih zaštita. E sad to sve preuzima taj nacionalni, iz nacionalnog će se centralizirano upravljati i on će se spuštati dalje prema županijskim, ali vidimo isto tako situaciju kada će se aktivirati i apsolutno svi gradski i općinski. Ja mislim da će se to preusmjeriti i na mjesne odbore i po gradskim četvrtima. Što je zapravo i dobro da se apsolutno sve, zapravo ono stanovništvo koje recimo tako stručno, da ih aktiviramo i da zapravo pomognemo svim našim građanima. E sad, ono što je zapravo ključno kod zaraze u Hrvatskoj, većinom svi slučajevi su došli iz inozemstva. Granice se ne zatvaraju. Da li ih treba zatvoriti ili, mislim, zašto se to jednostavno ne zaustavi privremeno, makar na 2-3 tjedna? Pa, zapravo imali smo dvije situacije, ovo je zapravo cijelo oko zatvaranja i otvaranja granica. Imali smo slučaj sa zatvaranjem granice prema Bosni, pa smo onda ih u jednom trenu otvorili, pa smo opet sutradan ne zatvorili, znači to ne znači da smo ih zatvorili u potpunosti, nego da ti ljudi zapravo idu u izolaciju od 14 dana. Ja mislim, ako smo ih u prvom trenu zatvorili, da smo tu situaciju onda trebali tako i ostaviti, da zapravo ne zbunjujemo ljude i cijelo naše građanstvo. S druge strane, imamo zapravo i ono što se događa sa slovenskom granicom. To je, na primjer, u Karlovačkoj županiji zapravo ima nekakav i odraz, jer puno zaposlenika iz Karlovačke županije zapravo radi prema Metlici i tim dijelovima zapravo Slovenije, i isto tako ti ljudi su sad u samoizolaciji doma. Mislim da se tu trebalo automatski možda presjeći, ali mislim da je stožer ipak i kalkulirao i zapravo još dok nije buknuo tako daleko, da ipak i oni zapravo moraju imati mjeru, i mislim da isto slušaju zapravo ono što se događa u Europi, jer vidimo da je danas zapravo se zatvaraju i evropske te granice, što je ministar danas jako dobro zapravo i objasnio šta će se događati. S druge strane, hrana mora putovati. Znači, ako baš apsolutno zatvorimo granicu, ono što ljudi misle da ćemo se ispasiti ako automatski zatvorimo granice, gledajte, hrana, mi dosta ovisimo o uvozu hrane, znači ona mora i dalje cirkulirati, između ostalog mora cirkulirati i prema drugim isto tako državama koje su, na primjer, na Balkanu ili na istočnom zapravo dijelu Europe. I s te strane mislim da umjereno se sa svim tim radi i na vrijeme se zapravo predviđa situacija. Ono kako vidimo situaciju sad u Hrvatskoj je zadovoljavajuća. Znači, da, rasti će vjerojatno broj oboljelih, možda i rapidno rasti. Ne trebamo stvarati veliku paniku, moramo biti u svemu tome umjereni, ali trebamo biti oprezni. Znači, svakako treba biti oprezan, svi naši građani se moraju pridržavati uputa, i osim što čitaju po društvenim mrežama, ja ih pozivam da ipak stožer poslušaju 9 i 16 i da se prije svega njihovih mjera pridržavaju, jer mislim da u ovom trenutku stručnjake moramo slušati. Jesmo li možda kao država olako shvatili koronavirus? Dakle, vidjeli smo na primjeru Kine već 11. i 12. mjesec je došlo do prvih oboljenja, no međutim, evo, naše medicinsko osoblje mi je reklo da praktički su prije par dana tek neki dobili maske, ne govorimo samo na području Zagreba, nego na području Hrvatske. Nije li se trebalo voditi računa oko toga, ali i oko ovih pretraga koje su se trebale bavljati, možda oko narudžbe prebacivanja termina, ako treba raditi u dvije smjene, znam da je naporno, ali sad zapravo dosta ispaštaju
pacijenti? Sad imamo nekoliko zapravo tu stvari koje treba objasniti. Da, kao država i cjelokupno zapravo Europska unija možemo reći da možda nismo za ovakve situacije u potpunosti spremni. S jedne strane, mene zadovoljava što smo mi to socijalno zapravo zdravstvo održali i ja se nadam i mi ćemo se boriti, pogotovo kao udruga pacijenata, da to ne ide u privatizaciju apsolutno na nikakav način, jer vidimo da u Americi šta se događa, znači njihov sustav zdravstveni ovisi o tome da li vi plaćate to zdravstveno osiguranje koje je abnormalno puno novaca, to vam iznosi najosnovnije oko 20.000 dolara godišnje, što za naše građanstvo je zapravo nezamislivo da vi to godišnje morate, iako mi dio naravno isplaća izvajamo, ali moramo imati tu socijalnu komponentu, moramo imati to da svakome ko sada u hitnoj situaciji dođe stvarno je obolio, da mu se pruži prva pomoć, odnosno da bude i na smještaju, jer ne zamislio uopće da naši građani koji, ne daj Bože, u toj situaciji da moraju biti spojeni na respirator, to su veliki novci, to liječenje iznosi jako puno novaca, a to jako malo građana bi se u toj situaciji moglo priuštiti. S te strane i sad se vidi zapravo kako je naš sustav zdravstveni po tom pitanju jako dobar, iako mi uvijek ćemo imati zamjerke i uvijek moramo težiti puno bolje. Možemo pričati o resursima koji možda mogu biti bolji, možda možemo imati neku drugačiju tehnologiju, bolju tehnologiju i na svemu tome, ali cjelokupno gledajući zdravstveni sustav u ovom trenu možemo biti zadovoljni. I vidimo zapravo nekada davno kad se ta i primarna i sekundarna i tercijarna zapravo razvijale se zdravstvo po tim pitanjima, kako su im te naše bolnice zapravo sustavno rađene. To je još mislim i prije rata rađeno i sve to 70-ih, 80-ih godina, ali su se radile sa smislom. Radile su se u područjima gdje su možda izvan samog centra, pa sad vidimo ta Dubrava zašto su je baš odabrali. Meni to sad gledajući stručne strane ima sa smisla jer tamo mogu i helikopteri u slučaju pristizati. Nisu u samom centru, na primjer kao Rebro. Svi se pitaju zašto možda taj centar nije na Rebro kao KBC, a ovo je ipak bolnički samo centar. Ima smisla zašto je. Zašto je malo na izdvojenom, a nije samo na centru. Mislim da je puno pristupačnija s te strane Dubrova. S druge strane, ja sam u našoj županiji tražila, na primjer, još prije godinu dana sam inicirala da u svakom mjesnom odboru mi imamo defibrilator. Govorimo o Karlovačkoj županiji. Govorimo o Karlovačkoj županiji, ali ta ideja bi se zapravo trebala, kad završimo sa cijelu ovu kriznu situaciju, zapravo proširiti po cijeloj Hrvatskoj. Jer kada dođe do ovakve situacije, ne možemo očekivati da će svi timovi hitne moći doći u određeno doba. Ne moram vam govoriti da neki naši mjesni odbori vam, ja prije dođem do grada Zagreba, nego dođem u neki naš mjesni odbor koji spada pod grad Karlovac. Znači meni do nekog odbora mjesnog u gradu Karlovcu treba 40 minuta. U ovoj situaciji očekivati da će u tom periodu doći hitno, možemo čak očekivati da doći nakon 2-3 sata, jer će biti, ako se to sad prolongi, mislim ako se dogodi stvarno velika katastrofa, možemo da događa se satima. Taj defibrilator u slučaju znači infarkta, znači znamo kad defibrilator je potreban, mogao bi spasiti mnoge živote, odnosno život koji je u tom trenu potreban. Ne moram govoriti na tome ni da taj defibrilator doslovno dijete može koristiti. To nije onaj medicinski defibrilator u bolnici, nego onaj koji ima na hrvatskom upute i vodi vas, s time da on neće sigurno dati nikakav znači, signal ili udar čovjeku kojem nije potrebno. Znači, to je toliko automatizirano da je stvarno prilagođen za takve situacije. I to je zapravo jedna stvar koju sam ja predložila. Ja se nadam da ćemo mi dalje na tome inzistirati. Kada smo pričali o pripremljenosti, ja inzistiram i na tome da mi zapravo vršimo vježbe sa svim našim, pogotovo učenicima, ali i mladima, jer je najlakše zapravo krenuti od malih nogu. Mi više sa našom djecom ne pričamo niti o potresima, niti o poplavama, niti o nekakvim velikim katastrofama. Naša generacija je, ja vjerujem, i od baka i deda često slušala stanite ispod štokova, ne daj Bože da bude potres, zato što su oni 63. godine zapravo, ili 67. je bio potres u Skopju i zapravo cijelu tu situaciju su prošli. I bili su uvijek upozoreni na taj način. Mi zapravo tako veliku katastrofu, kad pričamo o prirodnim katastrofama, nismo doživjeli, odnosno naši više manje roditelji nisu doživljavali to, osim ratnih posljedica, i kao da se to negdje sve izgubilo. Kao mi čujemo i bilo je potresa velikih, i bilo je poplava velikih, ali kao da to sve nas ne dotiče. Znači, i zato s te strane mislim da mi to moramo vratiti, moramo te obuke makar jednom godišnje provoditi, da u ovakvim situacijama prvenstveno treba spriječiti paniku. Jer čovjek koji zna i ima iskustva u nečemu, on će već biti pripremljen za određene situacije i znati će predvidjeti. I s te strane mislim da je takva obuka
jako dobro. Sad sam nedavno u jednoj emisiji pričala i o tom našem obrazovnom sustavu. Znači, struke koje nama se možda na prvu se vidjelo da nam nisu potrebne, e sad vidimo da možda su neke struke, bez obzira, moraju biti u pripravnosti. Kada pričamo o sanitetskim tehničarima, mislim da su oni negdje onako zaboravljeni. Šta sad oni rade? Deratizaciju, vidite ih možda po zgradama kada imate s miševima problema ili tako nešto. E ne, u ovim slučajima oni su itekako potrebna struka i oni zapravo nam mogu nam ispašavati živote, da ne kažem doslovno to tako. A s druge strane, njih jako malo obrazovano u sustavu. Ja sam medicinsku školu završila 2005. U mojoj generaciji vam je, to je zadnja generacija zapravo sanitetskog tehničara koja je tad završila i više nakon toga nisu obrazovali, je imala studije za sanitetskog inženjera i to je to. I to je samo jedan primjer jedne struke koja nam možda treba, a možda je ostavljena po strani jer kažemo, ma neće se to nama dogoditi. Ne možemo postavljati stvari ili gledati negdje daleko, gledali smo Kinu. U 11. mjesecu to sve krenulo, pa smo se možda nadali, pa neće to doći k nama. Ne, tako se stvari ne mogu jednostavno postavljati. Mi moramo biti spremni kao država, kao svaki grad, kao svaka općina, bilo koju kriznu situaciju i pogotovo na elementarne nepogode. No kako se to odražava na ove pacijente koji će se sad otpustiti na kućno liječenje ili će se seliti u druge bolnice? Znamo da nažalost ne živimo svi u jednakim uvjetima i koliko se zapravo pacijenata može omogućiti kod kuće liječenje, dakle ne mogu ići u ljekarnu, stajati u redovima, ima li uopće dovoljno lijekova? Da, znači prvo otpuštanje pacijenata, ja vjerujem da su u bolnicama dobro procijenili koji pacijenti stvarno mogu ići na kuću njego, a kojima zapravo moraju i dalje ostati u bolnici. Znači imaju stvarno situacije gdje ne možete vi otpustiti, ne daj Bože da su to ljudi na respiratoru, jedinicama intenzivnog liječenja ili na nekakvim ono stvarno, mislim na stvarno odjelima kojima ne možete otpuštati. S druge strane, tu je jako važno sada kuća njega, odnosno i njega patronaže, gdje oni sad imaju zapravo i povećani broj posla, ali osim toga oni moraju biti isto tako strane zaštićeni, jer vidimo da virusi se sve više šire zapravo u zdravstvenom sustavu. Sad je potvrđeno, evo prije 2 sata, da je riječ o psihijatrijskoj dnevnoj bolnici, još je jednoj bolnici zapravo doktor zaražen. Znači s te strane mi moramo zdravstvene djelatnike na neki način zaštititi, jer u tom slučaju ako njih preopteretimo i njih zarazimo, onda se stvarno za građane neće imati ko brinuti. I isto tako apeliram svakako da timovi po gradu budu isključivo jedan timovi za djecu koji dođu iz rodilišta i bolesno pogotovo djecu koja su možda sad otpuštena iz bolnica, da budu posebno, znači, za starije, a posebno za djecu, jer mislim da moramo sačuvati sve naše građane u ovom trenutku. Imate li kakvih informacija što će biti dakle sa primanjem terapija? Kako će se to odvijati? Pa prema našim saznanjima onkološki zapravo pacijenti dalje dobivaju kemoterapije ili idu na zračenje, znači to sanitetski prijevoznik prevaža koga treba. Hemodijaliza isto tako pacijenti obavljaju svoje. Ne daj Bože da dođe do proširenja zaraze na hemodijalizu ili na takvim nekakvim zapravo gdje se provode terapije, jer ti su pacijenti oni najugroženiji, to su kronični bolesnici zajedno sa bolesnicima koji zapravo imaju autoimune bolesti i mislim da njih posebno se treba sačuvati. To je ono zapravo što je Udruga Dignitas zapravo poslala prema ministru Berošu i prema cijelom zapravo stožeru. Mi tražimo zapravo da ljudi koji boluju od kroničnih bolesti ili od autoimune bolesti, da zapravo se povuku sa radnih mjesta, da ih se pošalje zapravo na bolovanje, jer jedino je to način zapravo da ih sačuvamo. Vi imate radnih mjesta, mislim, jedna trgovkinja u dućanu može bolovati od autoimune bolesti, vi sa dijabetesom nemate nikakve zapreke da ne idete na svoj posao, a tamo znamo da cirkulira jako puno ljudi i s te strane na taj način ih moramo zaštititi. Jer ako te ljude ne zaštitimo, oni će u jednom trenu će stvarno oboliti i doći do teških posljedica i to je način zapravo ono što se dogodilo u Italiji. Ne shvaćajući ozbiljno cjelokupnu situaciju na vrijeme, onda je došlo do preopterećenja zapravo cjelokupnog zdravstvenog sustava i jednostavno svaki čovjek ima svoj kapacitet nekakvog rada. Znači ne možemo mi očekivati da će ti zdravstveni djelatnici biti 24 sata jednakim kapacitetom i jednako zapravo pozornošću raditi i da tako, da ako se ta situacija duži, na primjer na 2 mjeseca, 3 mjeseca, mi u ovom trenu je teško procijeniti da li će to trajati 2 tjedna ili će trajati 2 mjeseca. A ljudi rade toliko koliko mogu raditi i oni će u jednom trenu morati odmarati. Ono što smo vidjeli zapravo da će oni raditi 14 sati, pa će 14 sati zapravo, 14 dana, pa će 14 dana biti slobodni. E to sad vidit ćemo kako će to zapravo u praksi funkcionirati. Znači,
trebamo biti zahvalni prema svim tim zdravstvenim djelatnicima i kada sve to završi, u jednom trenu mora, ova situacija mora kako tako, ali će ona završiti, onda svi ti pacijenti koji smo inako smo čekali, jako dugo smo čekali na određene pretrage, ne smijemo onda ono, doći u naše bolnice pa vikati na te djelatnike, oni će onako biti iscrpljeni, neće se oni nakon dana oporaviti i reći e sad je sve super i ništa se nije dogodilo. Znači moramo biti svjesni situacije, moramo biti svjesni da oni sad podnose i stres koji do sada nije bio prisutan, znači niko se sa ovakvom situacijom stresom nije nosio i svako će to zapravo podnijeti na svoj određeni način, ali isto tako i oporavak od tog stresa će trebati neko vrijeme da se svi oporavimo, isto tako će se i zdravstveni djelatnici morati oporaviti i onda će krenuti, ja se nadam, normalni tijekom naše pretrage. Da li će to imati posljedice za pacijente u jednom mjeri će imati. Znači ne možemo bježati od situacije da vi ako ste trebali napraviti danas pretragu, napravit ćete roku 3 mjeseca. U tom periodu možda danas da ste napravili magnetsku ili bilo kakvu drugu pretragu, možda bi se otkrio tumor ili ne daj Bože još neka teža bolest, možda ste izgubili ta 3 mjeseca liječenja. Od toga ne treba bježati, mislim, to je tako jednostavna situacija, a da smo prepustili zapravo situaciji, mislim da je stožer na taj način prepustio da se na neke pretrage obavljaju ili ne, mislim da bi bio još veći kaos, jer znamo kakvi su ljudi, onda bi svako svakog povlačio i sad je meni najbitnije. Mi jednostavno ko ljudi ne znamo presjeći. Ne znamo sami biti zapravo odgovorni prema svima drugima i reći, gle, možda je tvoje zdravlje bitnije i možda ugroženije nego moje, nego onda svako krene misliti na svoju situaciju i mislim da su tu negdje morali jednostavno odrezati. Stvarno, ko osjeća nekakve simptome teške, ne pričamo sad o koronavirusu, pričamo općenito o nekakvim bolestima, taj u svakom slučaju može otići na hitnu i njemu će se sve pretrage obaviti koje trebaju u ovom slučaju. Ali ne treba zloupotrebljavati sada situaciju hitne, da stvarno ako ne osjećate teške tegobe da ih zovete ili da dolazite nepotrebno na hitnu. To je ono što mi pozivamo, znači mi jesmo za zaštitu pacijenata i uvijek ćemo se boriti za to, ali s druge strane i moramo upozoravati pacijenta na tu odgovornost. I prije se je hitna zapravo zloupotrebljavala, odnosno radi tih dugih lista čekanja, često su pacijenti sami znali to zloupotrebljavati i otići na hitno da im se što prije zapravo naprave pretrage. Tako da svi moramo u ovoj situaciji, moramo svi podnesti i nekakve posljedice, ali isto tako i prihvatiti odgovornost i biti savjesni. E sad, ono što je dobro se dogodilo u ovoj cijeloj situaciji, pokrenut je pilot projekt. Možete nam reći o čemu je točno riječ? Pa nama se zapravo građani javljaju sa raznim idejama. Ono što zapravo se u praksi vidi da oni vide sad u ovoj situaciji problem, tako su se javile i trudnice sa problemom doznaka. Znači, imali su problem da oni moraju ići u ambulantu privatnu svoju kod općeg doktora, onda ta iz opće vi nosite, fizički je nosite kod svog poslodavca. I onda su same zapravo trudnice i poslale su upit prema HZZO-u, od kojeg smo mi onda svi skupa dobili odgovor da je zapravo u tijeku pilot projekt, što ovim putem ja i pozdravljam. Znači, da će to elektronski se zapravo raditi, odnosno da ne bi se što više još građana ugrožavalo i još stvaralo masu nepotrebnih stvari. To će se jednostavno elektronski riješiti, odnosno neće doznake trebati više nositi papirnato, sve će biti putem vjerojatno e-doznaka riješeno. Radite s pacijentima, koja su recimo najčešća pitanja kojih se ovih dana svi pitaju? Pa svima, mislim, svi se pitaju zapravo šta će se dalje događati i svi su, ne možemo reći da niko nije u strahu, jer ljudi su naravno u strahu i to je, mislim, opravdano. S druge strane, idemo u dve krajnosti. Ili su previše panični ljudi i stvarno ih je strah, ili su jako neozbiljni i neodgovorni. Znači, stvarno smo u dvije krajnosti, ili. Nijedna ni druga zapravo situacija nije dobra, nikada panika nije dobra, da, mislim, to stvara dalje posljedice, znači u panici radimo možda postupke koje inače ne bi radili, a s druge strane, ljudi koji su neozbiljno ovu cijelu situaciju shvatili zapravo kao da se to kod nas ne događa. Da, događa se, znači to je nevidljivi neprijatelj kojeg nećete, još bi bilo najbolje, ja mislim da postoji lampa kojom vi idete oko sebe i da valjda ona mala bića vidite, onda bi ljudi valjda shvatili to je tu. Nije ratno stanje da padaju bombe, pa mi koji smo prošli rat znamo i to. Znači, kad padaju granate, vi se sklonite, svira uzbuna, idete u sklonište. E sad, umjesto tog skloništa imate svoje domove, znači provodite vrijeme doma, nemojte visiti po kafićima, tako ćemo najbolje zaštititi i najbolje ćemo zapravo suzbiti da što dulje traje, jer to ima jako drugih posljedica od gospodarskih, a da ne pričamo o zdravstvenim zapravo problemima.
Sad moramo se osvrnuti malo i na pacijente. Dakle, šta ćemo s lijekovima? Da li se predlaže da oni uopće idu u domove zdravlja da bi dobili recept, da bi otišli zatim u ljekarnu, ili je najbolje možda nazvati liječnika opće prakse kako bi im prepisao taj lijek, da odu, da im neko podigne? Kako je zapravo sad, što je najsigurnije? Pa sad vidimo zapravo koliko digitalizacija u cijelom zdravstvu zapravo jako bitna i zapravo što se misli na vrijeme. Puno neki postupaka se mogli i ranije napraviti, ali sada su e-recepti dobrodošli. Znači vi nazovete od svog doma, nazovete svog doktora opće prakse, on će vam poslati u vašu ljekarnu isto tako je recept, nećete, znači tu smo već smanjili jedan postupak, ne idete kod doktora opće prakse. S druge strane, danas će ide mjera od civilnog zapravo stožera da se ograniči kretanje starijim osobama, što ja pozdravljam, jer su oni jedna od najugroženijih tih skupina. S tim strane će tu dobro doći volonteri, prije svega Crveni križ, koje će donim, mislim, ljudi moraju shvatiti da morat ćete tom volonteru dati na zapravo neko povjerenje. Sad je jako bitno i povjerenje u cijeloj ovoj situaciji, da vam podigne taj lijek i da vi ne šećete u tu apoteku, ali ne može ni ljekarna, sigurno ne može vam izdati lijek ako nema vaš OIB ili matični taj broj. Tako da u ovoj cijeloj situaciji je dobro imati povjerenje jedni između drugog i pohvalno je zapravo što se i građani sami javljaju. Znači, uvijek imate dobrih i loših ljudi, u ovoj situaciji pokazuje se da ima još uvijek jako dobrih ljudi, socijalno zapravo osjetljivih i koji su stvarno hoće pomoći tim starijim ljudima. S druge strane, znači imamo dvije skupine najugroženije, to su starije osobe i imamo kronično bolesne bolesnike. Znači te dvije skupine prije svega moramo zaštititi, a onda će sve drugo već lakše ćemo podnesi, zdravstveni sustav će biti manje opterećen. I na samom smo kraju emisije, recite mi u pola minute gdje vam se zabrinuti možda že mogu javiti udrugu pacijenata, postoje li možda negdje informacije na internetu ako imaju kakvo pitanje? Ma, postoji inače naša Facebook stranica i oni nama šalju preko te Facebook stranice upit, ali svakako moj broj telefona stvarno je ono raširen po cijeloj Hrvatskoj. Ja se ne libim dati svoj privatan broj telefona na koje građani stvarno mogu nazvati u bilo koje doba. Moj broj telefona je 091-589-9452. U svako doba mogu dobiti informaciju, možda čak prije će dobiti od mene neku informaciju da ne zatrpavaju nekakve druge stvari i ako ih možemo pomoći, mi ćemo im pomoći. Ako ne, možda im uputimo zapravo na pravo mjesto. Evo, samo ćemo ponoviti, dakle, Facebook stranica se zove Udruga pacijenata Dignitas. Tako je. Marina, hvala vam puno na dolasku i što ste nam rekli sve ove hvale vrijedne informacije. Hvala. Poštovani gledatelji, došli smo do samog kraja emisije, samo smo ponovno u istom terminu za točno tjedan dana. A do tada čuvajte se i srdačan pozdrav.